Dobar dan, drage gledateljice i dragi gledatelji. U tijeku je 7. ciklus dijaloga Europske unije s mladima. Mladi imaju u rukama moć koja stvarno utječe na njihovu budućnost. Podsjetimo se, dijalog Europske unije s mladima je participativni proces u kojem mladi i donositelji odluka zajedno rade, surađuju te u konačnici donose preporuke za poboljšanje života mladih u Europskoj uniji. Najvažniji dio dijaloga Europske unije s mladima je provođenje konzultacija u suradnji s mladima. Takve konzultacije služe kao forum za promišljanje o prioritetima, provedbi i vrednovanju europskih i nacionalnih politika za mlade, a mladi iznose svoja mišljenja, kritike i preporuke. Dijalog Europske unije s mladima organiziran je u 18-mjesečnim ciklusima podijeljenih u 3 šestomjesečne faze koje se podudaraju uz 3 šestomjesečna rotirajuća predsjedavanja Vijećem Europske unije. Zajednička tema tekućeg 7. dijaloga Europske unije s mladima je stvaranje mogućnosti za mlade, a provodi se od siječnja 2019. godine do sredine 2020. godine, tijekom predsjedavanja Rumunjske, Finske i Hrvatske Vijećem Europske unije. U okviru zajedničke teme, svaka od članica trija, Rumunjska, Finska, Hrvatska, definirala je svoju specifičnu temu koja odgovara nacionalnim prioritetima. Tako je tema rumunjskog predsjedništva kvalitetni poslovi za sve, finskog predsjedništva kvalitetan rad s mladima za sve, a hrvatska tema je mogućnosti za mlade u ruralnim područjima. U problemima i potrebama mladih najbolje znaju upravo mladi i o njihovoj budućnosti ne bi trebao odlučivati nitko drugi. Stoga, uključi se u dijalog Europske unije s mladima, sudjeluj u donošenju odluka te učini nešto za svoju budućnost već danas. Do sljedećih aktivnosti, doviđenja.